Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tahirin. Uvaženi gledalci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nastavljamo naše ovo ramazansko druženje sa dovom Ebu Hamze Somalija. Dovom imama Seđada ili Zejnul Abidina, četvrtog ehlibejtskog imama. Dovom prepunom nevjerovatno lijepih, sadržajnih riječi i rečenica i misli, obraćanja uzvišenome Bogu. Nažalost, vrijeme koje imamo na raspolaganju je veoma ograničeno, a također i sve naše riječi koje možemo upotrijebiti za ovu izvrsnu dovu, za ovu nevjerovatnu dovu, su zapravo nedostatne da bi rasvijetlile ljepotu sadržaja ove dove. Poslušajmo riječi koje sam izdvojio za danas. Ti si dobročinitelj, a mi smo griješnici. Pa pređi, Gospodaru moj, preko naših ružnih dijela svojom ljepotom. Sama dova je tako sadržajna, tako lijepa, izvrsna, uistinu nevjerovatna. Ti si dobročinitelj, a mi smo griješnici. Nekoliko puta sam govorio o ovome i moglo bi se reći da je jedna od osnovnih crta ove dove upravo ovakvo obraćanje uzvišenom Bogu. Isticanje njegove dobrote, njegove plemenitosti i naše sićušnosti, naše ništavnosti i naših loših dijela. Ti si dobročinitelj, o Bože, a mi smo grešnici. Kad je tako, a jeste tako, Bože, postupi u skladu sa onim kakav ti jesi, a ne sa onim kakvi smo mi. Zato mu kaže i zato mu kažemo, o Bože, pa pređi, Gospodaru moj, preko naših ružnih dijela svojom ljepotom. Sa jedne strane si ti, o Bože, takav kakav jesi, lijep, dobar. Sa druge strane smo mi ovakvi kakvi jesmo. I naši postupci ovakvi kakvi jesu. A kakvi su, svi dobro znamo. Iako su naši postupci loši, iako su naša djela loša, hrđava, o Bože, nemoj se obazirati na naša djela. Nemoj da naša djela budu presudna u tvojoj presudi, u tvojoj konačnoj odredbi koja se tiče nas, nego osvrni se i uzmi u obzir u tom prosuđivanju o našim postupcima svoju ljepotu. Vidimo na koji način se imam Seđad, da tako kažem, umiljava uzvišenom Bogu. Da, mi jesmo loši. Naši su postupci izrazito loši. Ti nas, o Bože, pozivaš na dobro, a mi odabiremo zlo. Ti nas pozivaš da izbjegavamo grijehe, a mi stalno upadamo u grijehe. Iako vjerujemo u tebe, iako smo svjesni da ta naša loša djela mogu polučiti tvoju kaznu, izazvati tvoju kaznu i našu propast. Ali iako je tako, ipak ti, o Bože, molimo te i tako smo sićušni pred tobom, molimo te da zanemariš naše postupke, a da uzmeš u obzir, da imaš, da tako kažem, na umu, da postupiš u skladu sa svojom dobrotom i svojom ljepotom. O Bože, ti si dobročinitelj, a mi smo griješnici, pa pređi, Gospodaru moj, preko naših ružnih dijela svojom ljepotom. Amin, rabbel alemin. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.